Jedan. Zovem se Ivana Dojkić, imam 17 godina, idem u sportsku gimnaziju u 3C. Od kad treniraš i za koji klub trenutno igraš? Treniram od svog drugog razreda, znači od svoje 9. godine. I trenutno treniram u Celju, u Sloveniji. Koliko često treniraš? Treniram svaki dan, to jest 5 puta tjedno. I na dan imamo 2-3 treninga. Koji su ti najveći uspjesi u sportskoj karijeri? Najveći uspjeh je definitivno igranje Eurolige i ulazak u četvrtfinale Europskog prvenstva. Koji je tvoj sportski cilj? Želiš li se profesionalno baviti košarkom? Naravno da se želim profesionalno baviti košarkom i moj cilj je igranje za neki od najvećih i najjačih klubova Euroligi. Kakva si učenica? Možeš pa za sad odlično. Prolazim s pet, ali prosjek ne znam točno, ali za sad je odličan. Ko ti je sportski uzor? Dražen Petrović. Omiljena knjiga? Tajna. Hobi? Hobi? Pa nemam baš slobodnog vremena, ali volim raditi, ne znam, trčati za sebe ili volim crtati, pjevati, tako, zavisi kako kada. Osobine koje cijeniš kod sportaša? Pa fair play, naravno, i neka ta sportska drskost. Omiljeni glazbeni žanr? R&B i pop. I najdraži sportski klub? Barcelona. Ostvarena želja? Prolazak u polufinale i finale Europskog prvenstva. I to je to. Hvala puno i puno uspjeha. Hvala.